zastupnica Mirela Holy. Izvolite. Hvala vam poštovani potpredsjedniče. Poštovana predsjednice Vlade, klub SDP-a je u svibnju 2008. godine u saborsku proceduru uputio prijedlog odluke o istražnom povjerenstvu u vezi sa sanacijom azbestnog otpada iz kruga tvornice Salonit u Vranjicu i to zbog toga što smo bili užasnuti načinom na koji je takozvana sanacija provedena. Tom smo prilikom upozorili i na moguće financijske malverzacije prilikom provedbe ovog projekta. Vi ste u tom razdoblju bili u idiličnim, bliskim, prijateljskim i rekla bih poltronskim odnosima sa šefom Sanaderom, pa ste svi vi u HDZ-u zajedno u zbornom saborskom i vladinom pjevanju ovaj naš prijedlog ismijali i odbacili. Klub SDP-a nije na tome stao, pa je nekih mjesec dana kasnije podnio kaznenu prijavu protiv odgovornih osoba u Ministarstvu i Fondu za zaštitu okoliša. DORH je tu prijavu odbacio kao neosnovanu krajem veljače 2010. godine i sada odjednom vidi čuda. Čitamo u medijima da USKOK dio DORH-a ispituje sumnjive okolnosti pod kojima je provođena upravo spomenuta sanacija Salonita. Moje pitanje je, kako tumačite činjenicu da u prvoj polovici godine gospodin Bajić nije vidio korupciju u fondu, a u drugoj polovici je odjednom progledao i spoznao svu silinu korupcije na koju SDP javno i medijski upozorava već godinama? Predsjednica Vlade, gospođa Jadranka Kosor. Hvala lijepa, gospodine potpredsjedniče. Pa najprije oko načina, gospođo zastupnice, na koje postavljate pitanja, ja bih jednako tako mogla odgovoriti da evo vi u idiličnim i poltronskim odnosima sa svojim predsjednikom stranke, svoje socijaldemokratske partije i postavljate ovako koncipirano pitanje koje to zapravo i nije. Ali neću to reći, naravno. Ja sam na svu svoju prošlost, na cijelu svoju biografiju ponosna i da pače, apsolutno stojim iza svega što sam u životu radila i osobito stojim iza ovoga što danas radim kao predsjednica Vlade i tu možete biti bez brige i potpuno mirno spavati. Iz vašeg pitanja, koje to nije, iščitavam zapravo različit odnos vas kao zastupnice SDP-a prema funkcioniranju institucija ove države, prema institucijama koje su neovisne prema Ustavu Republike Hrvatske. Dakle, kad nešto državno odvjetništvo odbije što vama ne odgovara, onda se bunite. Kad odbije ono što vama odgovara, onda nemate apsolutno nikakvog prigovora. Ali ono što vam mogu reći, budući da zaista podupirem neovisnost djelovanja državnog odvjetništva, USKOK-a, ali svakako kao predsjednica Vlade podupirem rad Ministarstva unutarnjih poslova, vjerujem da će i u buduće te institucije raditi u skladu sa propisima, sa zakonom i da će oni koji to trebaju čuti i činjenice koje su danas, neke od činjenica koje su danas ovdje izrekli i zastupnici Hrvatske demokratske zajednice. Gospođa zastupnica Mirela Holy. Ne trebam ni spomenuti da nisam zadovoljna sa vašim odgovorom. Nažalost, vaš odgovor samo potvrđuje onu narodnu mudrost o tome da vuk, odnosno vučica, dlaku mijenja, ali čud nikada. Tako ste i vi, premijerko, vaš HDZ u posljednjih godinu dana promijenili samo dlaku, ali vašu koruptivnu čud niste. Te je vaš državni odvjetnik bio i ostao stand Bajić, kao što smo već prethodno utvrdili, odnosno Bajić na daljinskom upravljaču trenutnog premijera ili premijerke, odnosno trenutno vas.